Dobro vam večer svima, Action Hero. Vidimo se ovdje treći put na projektu Pjevate u Zagrebu. O tome ipak nekoliko riječi će nam reći naš Adis Keranović, pa da počnemo s tim da nam kaže koju riječ o projektu. Samo par riječi. Bio sam Ibić, ono bi možda podnikao neko nam bilo bi lijepo, pa ajde, stvarno bilo bi lijepo, par riječi. Sve vas srdečno selam i pozdravim, ime Bošnjačke nacionalne zajednice za grad Zagreb, Zagrebačku županiju. Hvala vam na dolasku u ovo i kalendarski i vremenski ljetno doba. Ova luda vremena i ovu veličinu, tako da zaista posebno hvala što ste došli po ovakvim temperaturama, iako je ovdje kod nas među stvarima zaista ugodno. Program, odnosno projekt Pjevati u Zagrebu je zamišljen kao projekt koji će se odvijeti kroz ovu godinu kroz 6 večeri, gdje ćemo se svake večeri prisjetiti jednog od poznatih bosansko-hercegovačkih pisaca, književnika koji su djelovali ili djeluju u području grada Zagreba. Ovo je treća večer. Prvu večer smo bili posvjetili našem kremetu Kemalu Vujičiću, drugu Safedbegu Bašaviću i večera ćete imati priliku sudjelovati i u trećoj, a onda ako Bog da, smo to prepolovili pa ćemo onda od jeseni krenuti u četvrtu, petu i šestu. To je tako zamišljeno. Prije svega se zahvalim profesoru Aliću, njega koliko vidim nema. On je nekako idejni začetnik i autor ovoga programa. Isto tako Bosiljku, Macu koji sve to vrijedno prati, jedan sam Kišoviću koji svaki put nam je poseban gost ovdje i onome ko to cijelo vrijeme prati, to je Sandu Rosana i orkestar, tako da hvala Ivano Jedinu i svim članima. Ovo je naš zadnji program kao zajednice, odmah ću iskoristiti priliku, to možda bi bilo dobro da kažem, sad sam se sjetio, sljedeći utorak 5.7. u 19. sati u Islamskoj zajednici u Zagrebu imamo program obilježavanja genocida u Srebrenici zajedno sa Vijećem, taj to pokud može drugi utorak u 19. sati u Islamski centar. Hvala što vam svima na dolasku i uživajte u programu. Dakle, evo nas, tu smo i mi smo htjeli našem plemenitom Musi Ćazimu Čatiću posvetiti ovu treću večer. Dakle, on je rođen 1878. To je bilo na Mevlud, one godine kad je Count Count monarhija umarširala u Bosnu i Hercegovinu, u Sarajevo. Dakle, on je mlađi 7 godina od Safedbega Bašavića, kojeg smo predstavili prošli put. I sad ćemo o njegovom životu i djelu Musi Ćazimu Čatiću nešto malo progovoriti, nešto malo i pjevati, izgovoriti koje pjesme koje će nam izgovoriti Enes Kišević, naš prijatelj. A za početak bih najavio Seniju Smajlagić da nam ona kaže pjesmu Ja sam Bošnja, kako mu se Ćazima Ćatića. Pjesma koja se zove Ja sam Bošnjak. Ja sam Bošnjak, vičan junak, vjeran svetom domu svome, vjeran slavi svojih djeda i narodu osanskome. Njegov ponos u mom srcu, koja mane sveti stoji. Ponos koji nigdje ne da da se Bošnjak lava boji. Majka me je Bošnjakinja zaklinjala svojim rijekom za čast ove časne grude da proljevam krcu rijeku. Da joj služim ko što služi rob svojega gospodara, da je branim od dušmanskih vojnih koplja i hanžara. Na tvoj poziv, evo smačem, na medan ti stupam smjelo i poganoj tvojoj krvi da triumfa vezem djelo. S tvojom krvi da sapirem crnu ljagu s roda svoga, crnu ljagu što je rodio izdajicu prokletoga. Izdajicu spomeni svojih djela slave stare, što se drznuh blatnom rukom da svetinje njime tare. Ali što rekao, po Majdanu, ne, nikad skrđom srđom takom, Bošnjak, junak, vojni Majdan dijeli samo sa junakom, a ti sakri mrsko lice ispred svijeta cijeloga, u podzemlje mračnom bježi izdajico roda svoga, jer nad tobom rodnog neba, zlatnog sunca plaću zrake. Plače jasna mjesečina i treptanje zvijezde svake. Plače svaki zemni atom, nakon tvoja noga stane,
Svaka travka tebi kliče, izdajica nek propane, sakri lice izdajicom. Nek ne piju ljudi na te, a znaj i to, izdajicu i pod zemljom kletve prate. Kako bi se to reklo, identifikacijska pjesma, odnosno određujuća u spisateljstvu i pjesništvu Muse Ćazimu Ćatića. I sad nastavljamo dalje, naravno kazat ćemo još neke njegove pjesme. Izvoli Fatima. Književnost muslimana, Bošnjaka, na tlu Bosne i Hercegovine skoro 4 vijeka do austro-ugarske okupacije bila je uglavnom pisana na orientalnim jezicima, turskom, persijskom i arapskom, a manjim dijelom i s mnogo skromnim dometima i na narodnom maternjem jeziku. Tek se na prijelazu iz 19. u 20. stoljeće pojavljuju pisci, muslimani, Bošnjaci, koji su pisali na maternjem jeziku. Jedan od najizrazitijih i najznačajnijih predstavnika bio je svakako Musa Ćazim Ćatić. Bio je pjesnik slobode, ali i bojimskog duha. Nikome pardona nije davao. Naš dragi Enes Kišević će nam večer uljepšati svojim govorenjem Ćatićevih stihova. Poslušajmo Enesa i stihove pjesme Moja ispovijest. Kako je hladno ulizi crkice i drugom svate nade su vidjeti stope. Kako je gadno prose suze biti, da tuđi skutevi u njemu se tope. Kako je gadno rob ljudima biti. Kako je nisko nemat samo svijesti u vešom srcu ponosa i žara, pa tuđim znojem ruk natopljen jesti kaj snažnih ruku i umnoga dara. Kako je nisko nemat sam svijest. Ja mrzim one što pred drugim puze i mrzim liske, što ništa ne rade i svaku ko se okiva u uze od predrasuda i ko laska znade, sve alčake, što pred drugim puze i nikad nikom pardon neće reći, jer svojim carstvom svojevoljno vladam, ja sam otvaram vrata svojoj sreći. Pa kad uživam ili kada stradam, ja opet nikom pardon neću reći. Ta za me pero i budak je isto, žulj i znoj, meni koru hljeba sladi. Tek nek je celo otvoreno, čisto i nek se svjesno i pošteno radi. A za me pero i budak je isto. Ja samo slavim samo svijest i snagu, gigantske volje što brdi ne ruši, vjerujem u se, a slobodu dragu nosim ko svetost u srcu i duši. I slavim samo svijest i snag. Razum ljudski, ti si boštvo moje pred kojim klečim i molitvu zborim. Ja tebi hvalim tamnjan krvi svoje i tebi samo pred mihrabom dvorim. Razum ljudski, ti si boštvo moje. Evo, to je u njegovom starolaštvu tako, ono što sam spomenuo prije, od tih dvoumica njegovih ili troumica, ko će to znati. Dakle, moramo znati da je to bilo vrijeme takozvanog nacionalnog preporoda, buđenja nacija i onoga što čemu se Musa Ćazim Ćatić svim srcem pridružio i naravno tome je pomogao i njegov boravak u Zagrebu. I ono što smo čuli na početku u pjesmu Ja sam Bošnjak, ali u tim dvoumicama koje je imao, on je recimo čak jedno vrijeme se vatreno zalagao za hrvatstvo, na primjer u pjesmi o Bosni, pa je veličao srpstvo u pjesmi Srpski ponos i na kraju se opredijelio za bošnjačku nacionalnu ideju. I sad, da vam ne čitam, to ćete naći na internetu, na koji način je on, dakle, se prepoznavao i u drugim identitetima, to sad zanemarimo i poslušajmo još jednu pjesmu koja je zapravo
Bosna žubori, a nije riječ samo o Rijeci. Nakon toga ćemo čuti i ansambl Bosana sa pjesmom Bosna moja. Bosna žubori, nad pitovim krajem anđeo mira, širi laka grija. I lahor pirka, koda sitnom cvijeću mistične priče šapće večer vila. Bosna žubori, i ko rujne usne, cjetne, tiho obalice ljubi, pa tamo negdje poput moje misli, kaj tvog se dvora u daljini gubi. Bosna žubori, a s barčicom mojom, nestašni, sitni idem se valit, a čini mi se, moje anđele, tako da ljubav tvoja srce mi se šali. Socijalnih tema. U njegovu su pjesništvu primjetni raznorodni utjecaji najpoznatijih pjesnika hrvatske i srpske moderne. Pisao je i eseje te prevodio s arapskog i turskog jezika. Bio je vrlo nadaren i inspirativan pjesnik. Moj je život sova tamna i duboka, gdje bijeli rijetko zaviruju dan. Zapisuje Musa Ćazim Ćatić u pjesmi Tvoje oči. U ova dva stiha slikovito je sažeta sva istina o životu pjesnika Muse Ćazima Ćatića. Od rođenja pa do svoje smrti ovaj pjesnik proveo život između jave i sna, boreći se da u sebi pomiri dva nepomirljiva bića,
jednog melankolika, sklonog sanjarenju i boemštini, i drugog mistika, okrenutog religiji i prožetog religijskim zanosom. Poslušajmo našeg Enesa Kiševića, a onda i ansambl Bosana s pjesmom Kudergjahu mog srca. On je pisao instrumente, tako da je ovo njegov poznati instrument koga je i Tin volio. Moj je život soba tamna i duboka, gdje bijeli rijetko zadiruju dani. Tu u vazi srca znanjenuje ten hrani cvatu mrtvi cvijeći bez snage i soli. Tek kad kada niđar taj tvoj pogled pjani ko sunčana traka sa neba visoka sesilno mi prodre kroz penđer od oka u sobu života i cvijetke mi hrani. Pa sva mi se soba tad napuni sjaja, a cvijeci poprine sve zamamne boje što kroz suze amor u dugu ih spaja. I miris se njihov porazili je svuda, svemoćne su nižar, plave oči tvoje. Stvaraju tako nadnaravna čuda. Thank you.
Čađavim krovom
rodila me siromašna majka. U kolibi pod čađavim krovom rodila me siromašna majka. U kolibi pod čađavim krovom rodila me siromašna majka. Ja bih sad isto u ovoj maloj pauzi najavio jednog sevdah pjesnika Abdullah Aliju Bećirevića i njegovu suprugu Sonju Bećirević-Kušec. Pa izvolite. Svojim krilom vjetrićim pelud trune, pa
mirisom opojeni je malo sobu punio. Ja taj miris žedno gutam, duša mi ga strašno pije. Ah, u peru zambakom tvoja duša sanke snije. Ćatićevoj, dakle on navrši 20 godina pa bježi u Tursku da bi izbjegao vojsku i tako dalje. Tamo se upoznaje sa Osmanom Đikićem, ali se opet vraća u Tešanj i tu već u Turskoj počinju njegove materijalne nevolje. On postaje, ima problema sa incidentima, sa očuhom oko nekih materijalnih stvari i tako dalje. A onda nakon povratka iz Turske uzimaju ga ipak u vojsku. I on, dakle, služi 3 godine u Tuzli i Budimpešti. U svojoj 21. godini, dakle, nakon godinu dana, on počinje surađivati u Bosanskoj Vili, pisati, a izrazito ove nacionalističke i anti-austrijske pjesme, ali to ga nije smetalo da u vojsci, dakle, to ga je brzo napustilo, pa je u vojsci već dobio čin, kako se to kaže, stražmeštra, odnosno narednika, ali je već tad počeo i bojemski živjeti. A stihovima je surađivao na Grojaču, Beharu, Pobratimu, Domaćem ognjištu, Hrvatskoj smotri, Mladoj Hrvatskoj, Savremeniku, Biseru, Gajritu i služio se pseudonimima Mustafa Kazim, Garib, Šajer, Jetim, Fakir, Musa i Domoljub. Dok je bio u Zagrebu, dakle, studirao je 2 godine u Zagrebu, ali nije položio niti jedan ispit. Dakle, kada je došao tu, počeo je taj njegov period bojemstva, period pijanstva, raskalašenog života i u tome su mu jako pomogli Gustav Matoš i Tin Ujević. Oni su mu ujedno pomogli i u tome da ga uvedu u nekakvu taj pjesnički svijet, pa evo, iako su ga uveli i u to pijanstvo, pomogli su mu i u toj njegovoj književnoj strani da krene da piše malo aktivnije.
Nakon te dvije godine on se ponovo vraća u Tešanj i onda radi kao činovnik u banci i tu je otpušten s tog posla zbog neurednog načina života. I slično mu se dogodilo i u Bijeljini gdje je radio u gruntovnici kao pisar. Matoš je o njemu govorio: "Svi smo mi ljudi izobraženi iz knjiga, a Musa je poseban i drugačiji od nas. On je čisti, dragocijeni plod bosanske zemlje." Bio je sumiješan prema svemu što nije spadalo u sferu njegovog interesa i onih dnevnih preokupacija, a jedan slučaj to lijepo govori. Jedan pjesnik, Ivan Turski, je potražio ga jednog dana u kazališnoj kavani, gdje on inače boravio valjda danima, i upoznao se s njim, odveo ga u jednu radnju i kupio mu odijelo i odjenuo ga od glave do pete, ali je Musa odmah to odijelo sljedeći dan založio i propio. Eto, vidite kako je bio zanimljiv. Bez novca, prljav, zapušten, ponovo je potražio pomoć Adema G. Mešića. Dok je radio u banci, čak je pomišljao na samoubojstvo, a opet tu je bilo vrijeme kada je on najviše stvarao, kada je najviše stvarao svoju poeziju. Sljedeće godine, 1913. preuzima uredništvo časopisa Biser i tu počinje da piše svoja djela, pisao je pjesme, eseje, kritike, te prevodio brojne studije i knjige najviše s turskog jezika. Za godinu i pol dana, koliko boravi u Mostaru, Čatić je napisao više nego za cijelog dotadašnjeg života. Preveo je ili napisao 12 knjiga, a posebno se ističe nizom soneta, pri čemu onaj pred smrt nije dovršio. Ona ga zatiče pri pisanju strofe u kojoj ostade zapisano: "Moja mala izba, moj veliki svijet." Poslušajmo stihove ove pjesme i pozdravimo još jednom ansambl Bosana i pjesmu Zapjevala Sojka ptica. Kako nije dovršio ovaj sonet, mi, nažalost, u životu nestanemo ni kod zaveza, već nas nema. Svi pisci ne mogu izgovoriti jednu rečenicu, jednu. Rađamo se da ne znamo ništa, samo znamo sredinu. U sredini se rađamo, u sredini umiremo, ne znamo ni početak ni kraj. I sve knjižnice svijeta tako stoje, sve. Ništa ne znamo. A upilimo se i silimo se. Tako da me ovo dirnulo, ove tri točke koje nije dovršio. Pa zapravo, ni priroda ne zna staviti točku. Ni priroda, uvijek se ponavlja. Nikad nije dovršio. Tu je njena i radost i žalost. Tako isto i kod stvaranja, tako. Kažem, moj brat je bio akademiju muzičku završio, bio kompozitor, sjajan je bio, Eli Bašić ga je zvala ovdje u Zagreb. Govorim o tome, umiro je i komponirao je. To je čudo. Umiro i svako malo sa samrtne postelje se dizao i zapisivo not. Ja bih volio tako otići. To je veliko. Da ti ne misliš na smrt, nego misliš što trebaš učiniti. Tako da razumijem ovaj sonet nedovršen, kaže: "Agonija kao zlatni prah se vije, vrh mene leprša jedan žuti cvijet. Još nikad nije ljepše mirisala moja mala izba, moj veliki svijet. Slaba moja ruka žutom cvijetu teži, hvatajući ga tako lijep i žut. Al zalud napor, cvijet od mene bježi i opet mi pada na prsa i skut. I ja sam upijen s njegova daha, dok velike gospe iz žutoga praha pojavi se. I to je stavno. Ja sam pijen s njegova daha, malo čepam u ritam malo. Jer je sa njegova daha. Ja sam pijen s njegova daha, dok velike gospe iz žutoga praha pojavi se ritam." Thank you.
tu je halem zastava, kako to kažu. A da ne budemo tako tužni, sve to, sve u krugu, sve se ponavlja, neka je ptica zapjeva sojka, iako i ona misli da je sama. Njegovoga života i poslije atentata Sarajevskog 14. godine on je opet mobiliziran u Tuzlu, premješten u Mađarsku i tu se ponovno prepustio mislim, pjesništvu i ostalim iskušenjima. I on je naravno jednom pao pa u snijegu, zaspao i tako dalje, pa se ta preglada razvila u tuberkulozu i onda je otpušten kući kao neizlječiv. I tu je tragično njegovo pismo jer nije htio otići na teret svoje sestri koja je bila u siromaštvu, pa je onda opet uz pomoć Ademage Mešića se vratio u Tešan i preselio 6. travnja aprila 1915. Dakle, sa svega 37 godina. Radne prilike vjerovatno su bile uzrokom da nijedan dnevni listni časopis nije registrirao njegovu smrt. Tek godinu dana kasnije, 1916. u troboju Bisera izašao je nekrolog od njegovog druga i prijatelja Šemsudina Sarajevića, a iste godine i kraća biografija i prikaz njegovog književnog rada u Sarajevskom listu od Hamzalije Ajanovića. U čitavom ovom razdoblju samo su objavljena dva solidna eseja o njegovu književnom radu, od Tina Ujevića i Ahmeda Muradbegovića. Tek 1928. godine, prigodom proslave 25-godišnjice Muslimanskog kulturnog društva Gajret, objavljena je mala zbirka njegovih izabranih pjesama u redakciji Bjeljevac i s predgovorom Hamdije Kreševnjakovića. Tom prilikom otkriven je i nadgrobni spomenik na dotada zapuštenom pjesnikovu grobu. Na njegovom mezaru stoji isklesano: "Ovdje počiva pjesnik odličnoga dara, koji nije tražio časti ni šićara, već bojemski živio i čustveno pjevo,
dok ga udes ne doprati do ovog mezara. Eneš će nam govoriti pjesmu nad pepelom. Evo vidite kako se Tešan ipak odužio, gotovo zaboravljenom pjesniku. Nešto malo je bilo ljudi koji su pisali o njemu, kao što je Fatima rekla. Prije nego čujemo pjesmu nad pepelom, ima jedna zgoda zanimljiva koju bi Enes rado ispričao sa Musom Ćazimom Ćatićem. Kad kažemo Tešan, ja se volim igrati riječima, kao recimo Ranko Marinković u onom ratu, čito je dugo se svoj ratu uspiljača, ali čito naopako, a čaj ili psu uspiljača. Ili ovaj, Blagajna, kad je bilo u ratu, Blagajna, ovaj dom, kaže Blaga je ne a. Tako sam ja Tešak, od isti slova se može napraviti šeitan. Vezane za ovu anegdotu. To je krivi, Ujević i Matoš, umukli su ga u tu bojemštinu veliku i on je završio u Jarku, u jednom Jarku, i najeđe muftija, muftija najeđe, koji ga učio, nekad u meni to kaže, brzo ga digne iz Jarka. Čafir, ja znam te bilo, kako to izgledaš? Kaže Mus, kaže Mus, oni koji uče od Allaha izgledaju kao ti, a oni koji od tebe uče izgledaju kao ja. Nad pepelom pogaženim mojih mrtvih ideala, raskrivljenih bijelih krila ko golub mi duša pala. I pojući sitnu pjesmu, tvoje drago ime zove, i cijeli natrošiti pepo, da probudi davne snove. Zalud žar cijelova, zalud pjesma duše moje, mrtvi pepo ne osjeća, neumrla ljubav što je. I evo kao što rekao smo, njegov pjesnički opus u tih kratkih 67 godina, moramo se sjetiti malo starije od njega, Safet Bega Bašovića koji je rođen 1870. ipak je poživio skoro 70 godina, skoro duplo nego Musić Azim Ćatić. Dakle, taj intenzivni život ga je to doveo do toga da u 37 godina napiše dosta pjesama i zapravo njegov cijeli opus se sastoji od 128 pjesama. Zamislite koliko bi mogao još napisati da je eto manje pio. No, pred kraj života najbolje pjesme su tada i nastale, a posebito one koje su nastajale nakon njegova boravka u Zagrebu. To su pjesme Jesenski plač, Tvoje oči koju smo čuli, Imaginacija, Vizija, Noć i Smrt. On je dakle za kratkoga života objavio samo jednu zbirku pjesme, 914. ali samo onih pjesama koje su nastale do 908. godine i to je izbor napravio nakladnik, a ne pjesnik, što je naravno problem. A posmrtno su mu izašle izabrane pjesme 1928. i odabrane pjesme 1965. čak. A tu zbirku je objavila Zagrebačka Zora povodom 50 godina od njegove smrti. I taj predgovor za tu zbirku je napisao mostarski profesor Abdurrahman Nametak, brat Alije Nametka, moramo se sjetiti, koji je 58. dakle, Abdurrahman je doktorirao na Ćatićevu stvaralaštvu na Zagrebačkom sveučilištu. I zanimljivo je naravno da su te knjige izašle u ediciji 5 stoljeća hrvatske književnosti, to isto treba malo razmisliti. O njegovim rodoljubivim pjesmama i ljubavnim smo nešto i čuli, pa će sad Fatima nastaviti. Malo je pjesnika sa ovog tla poput Ćatića, čije je pjesničko djelo svjedočanstvo o prilikama i vremenu u kome je živio, sa svim njegovim neizvjesnostima, previranjima i dilemama. Njegov boravak u Zagrebu, gdje se upoznao s kretanjima u hrvatskoj modernoj poeziji, kao i utjecaj koji su na njega izvršili pojedini srpski i hrvatski pjesnici, prvenstveno Vojislav Ilić, Jovan Dučić, Silvije Strahimir Kranjčević, Tin Ujević i drugi.
zatim traženje uporišta u neiscrpnom izvoru usmene narodne poezije, u prvom redu Svetalinke, sve to doprinijelo da ovaj pjesnik progovori autentičnim i originalnim glasom svog naroda i time postavi solidne književne temelje generaciji koja je došla poslije njega. Međutim, siromaštvo, bohemski život i prerana smrt onemogućili su Ćatića da svoj talent iskaže do kraja. Fizičkom smrću njegovo pjesničko djelo silazi sa književne pozornice i nepravedno pada u potpuni zaborav, živeći u anonimnosti gotovo pola vijeka, razbacano po starim i rijetkim časopisima. Ćatića se povremeno sjećaju prijatelji pjesnici koji pišu o njemu povodom godišnjice rođenja ili smrti, uglavnom s puno topline. Dakle, neka zgoda iz današnjega doba i sljedeća, imate 50 maraka ovih km kilometarskih, i zamislite na tih 50 maraka je lik Muse Ćazima Ćatića. I na onoj drugoj strani je Jovan Dučić. To je zanimljivo, jer na tih 50 maraka se nalaze dvojica pjesnika koji su doista živjeli u bijedi i siromaštvu, što je lijepo. A taj poem, dakle, sa likom Muse Ćazima Ćatića je dobio naziv, kao što vidite ovdje, Festija, pa ću ja uzeti ovu svoju pripovjedačku kapu, da ja budem u stilu. Dakle, kao što znate, i ti opojeni s likom Ćatića, dakle, kolokvijalno su dobili nadimak Festija, a ova riječ je postala toliko popularna da kod mnogih je zamijenila izraz za tih 50 maraka. A to je jedina kapa, moram primijetiti, na svim tim novčanicama bosansko-hercegovačkim koja se našla na tim novčanicama, dakle, Fes Muse Ćazima Ćatića. Dakle, oni živio u siromaštvu koju neki nazivaju bijedom i oko toga se vežu priče o njegovom životu. I to je ona anegdota koju je ispričao Enes. Evo, pod kraj smo i za kraj uz pozdrave svima vama, dođite na četvrtu večer na jesen. Ansambl Bosana stoji pokraj grada Sarajeva. Čuvajte se, budite dobri, ljetujte, odmorite se i budite s nama na jesen, naravno. Pozdravljaju vas Fatima Balaković, rođena Gađun, Bosnjko Lomazac koji ide doma zepom, zato se tako je preziva, naš prijatelj Enes Kišević, ansambl Bosana, vodstvo našeg Arimana Grima i šefa orkestra Edina Žatera Bešana. Hvala vam puno što je.